Hrvatska 785 novoboljelih, županija 258. Školska poliklinika otvara svoja vrata za 3 do 4 dana, rekao Rađa. Putopisac avanturist predstavio knjigu u dvorcu Veturi. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. U posljednja 24 sata zabilježeno je 785 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je danas ukupno 20.562. Među njima je 1543 pacijenta na bolničkom liječenju, toga je na respiratoru 185 pacijenata, preminulo je 40 osoba. Danas je 258 novoboljelih osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID. Na bolničkom liječenju nalazi se 125 COVID pozitivnih osoba u KBC-u Split, dok se 23 osobe nalaze na respiratorima. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminule su 3 osobe. Situaciju s koronavirusom, poštivanje mjera te dinamiku cijepljenja za našu je televiziju prokomentirao načelnik stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije Damir Gabrić. Što je sve rekao našoj kolegici, pogledajte u minutama koje slijede. Gospodine Gabrić, evo, situacija po pitanju korone, nažalost, nije najidealnija. Brojke nam stalno rastu, međutim, najgora je situacija ipak u bolnici. Pa da, dobro ste rekli. Doista možda ne bi ni bilo bitno koji su brojevi zaraženi, da nije opterećenja na bolnički sustav, da nije smrtnog stradavanja naših sugrađana. To je ono što nas poglavito žalosti, ali prije svega moramo misliti na bolnički sustav. Mi danas u bolnici imamo 125 osoba hospitalizirani, što je nakon mjeseca prosinca prošle godine najveći broj. Ako se sjetite, tamo sredinom prosinca smo imali 209 hospitalizirani u bolnici. Danas je 125 osoba hospitalizirani, 23 osobe su na respiratoru, 5 osoba je u post-covid odjelu na respiratoru. Dakle, to su jako veliki brojevi. Nažalost, danas imamo i preminulih osoba. Evo, prošli tjedan smo imali 2563 zaražene osobe, a 10 preminulih osoba. Dakle, evo, to je ono na što moramo paziti, o čemu moramo voditi računa, jer kažem, sami broj po sebi ne bi značili ništa, da su to nekakvi lakši simptomi. Međutim, evo, ovako kad se susrećemo sa teškim simptomima i hospitalizacijom naših sugrađana, i u konačnici u opasnosti je blokada zdravstvenog sustava ako se bolnica preoptereti, i o tome moramo svi skupa voditi računa. Upravo to. Evo, imamo sve više zaražene djece. Sad nakon ovih praznika 2 dana online nastave. Nadamo se da se djeca sljedeći tjedan vraćaju u školski klub. Pa da, evo, kako smo na zadnjem stožeru dogovorili, tendencija je da djeca doista idu u škole, djeci je mjesto u školama, a nadamo se da će ovih 10 dana nekakvog, ajmo reći, čišćenja pomoći da se smanji broj zaraženih u toj populaciji. Prije ovih praznika imali smo negdje 19,6% zaraženih u populaciji od 10 do 19 godina, to je ta učenička populacija. I sad očekujemo da će taj broj pasti i da će djeca moći normalno ići u škole. Međutim, evo, i dalje imamo sve opcije otvoreno. Vidjet ćemo kako će se razvijati situacija sa brojem oboljelih, i prema tome ćemo se i vladati. Pojačali ste i kontrole? Pa apsolutno, evo, vidjeli ste, zatražili smo, to je jedna od mjera, zatražili smo samo u biti da se poštivaju one mjere koje je nacionalni stožer donio. Uz ove već spomenute mjere, nadamo se da će to uroditi plodom, da nećemo morati ići u nikakve lockdowne, zatvaranja ili ne zna što, jer evo, svi skupa želimo nekako da ti brojevi počnu ići prema dole, da možemo jednostavno božićne i novogodišnje blagdane dočekati onako kako to svi skupa želimo, u nekakvoj opuštenijoj, boljoj, ljepšoj atmosferi nego što je to bilo lani ili ove
ili što bi to moglo biti ukoliko brojevi nastave rasti. Znam da je možda rano, no je li advent možda upitan ako nastavimo ovako? Pa vidite, ja doista je to rano sad govoriti, ali normalno upitno je sve, kažem. Nije upitno zbog broja zaraženih, ali je upitno zbog održavanja zdravstvenog sustava. Vi znate koja je važnost Splitskog KBC-a za ne samo Splitsko-dalmatinsku županiju, nego za čitavu Južnu Hrvatsku, tako da mi prema tome se moramo, odnosno jednostavno moramo se odgovorno ponašati prema svim našim sugrađanima. Nisu samo oni što leže na COVID odjelu, imamo i one koji leže zbog srčanih problema, tumora, i na te ljude moramo misliti, u konačnici moramo misliti naše zdravstveno osoblje, evo, koje već 2 godine se herojski bori, iznosi teret COVID-a na svojim leđima, nema ni njih neograničen broj, da pače, znate da ih fali u čitavoj državi, pa tako i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, moramo se odgovorno odnositi prema njima. Stalno apeliramo na cijepljenje, međutim isto je velik postotak osoba iznad 65 godina koje nisu cijepljene. Pa nažalost, evo, to me doista žalosti. Vi vidite da u Splitsko-dalmatinskoj županiji smo i po ocjenama ljudi koji su dolaze iz inozemstva, koji su ovo ljeto, evo i ove dane dolaze, čak ljudi iz Rusije dolaze, tu se cijepe, svi hvale organizaciju cijepljenja, i na našem nastavnom zavodu u Spaladium Areni praktički možete se svaki dan i ujutro i popodne cijepiti, i doista mi je žao da to naši sugrađani ne iskoriste, pa valjda, evo, iskustvo iz čitave Europe, svi se ljudi cijepe, ne znam zašto bi baš nama cjepivo škodilo, vidimo da drugima svima donosi dobro, nadamo se da je tako i nama, i da će to ljudi kad ta shvatiti, da ćemo se što više procijepiti, kažem, imati i božićne i novogodišnje blagdane ljepše, a poglavito, evo, iduću turističku sezonu koje svi skupa ovisimo. Gospodine Gabriću, hvala vam što ste još jednom oslobodili svoj raspored za televiziju Jadra. Hvala vama, živjeli. Ostajemo u zoni zdravlja. Korona slika nije stabilna, približavaju se hladniji dani, a pitanja je mnogo. Kada možemo očekivati stabilnu epidemiološku sliku? Što će biti s COVID potvrdama? Što se može očekivati od daljnjeg procjepljivanja? Ali što se trenutno događa s novom školskom poliklinikom na Skalicama? Odgovor je dao ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije Marko Rađa. Korona slika nam je još uvijek nestabilna. Splitsko-dalmatinska županija bilježi 258 novozaraženih osoba. Ove brojke pacijenata na bolničkom liječenju, na respiratoru, s obzirom na broj pozitivnih, su sasvim očekivane. Međutim, da bi to preokrenili, definitivno od pridržavanja epidemioloških mjera jedna mjera, a druga mjera je cijepljenje. Evo, najjednostavniji usporedba i primjer. Danas je na bolničkom liječenju 120 osoba. Od toga je cijepljenih nekakvih 15. Ako znamo da je procijepljenost u našoj županiji 40%, 39% sa prvom dozom u ukupnoj populaciji, da smo svi cijepljeni, da je procijepljenost 100%, očekivati bi bilo da na bolničkom liječenju bude nekakvih 35-40 osoba. Znači, praktički 3 puta manje bi bilo na bolničkom liječenju ljudi da smo svi cijepljeni. Cjepivo nije apsolutna garancija zaštite za bilo koga, ali definitivno rizik razboljevanja teških oblika bolesti, respiratora i na kraju smrtnih ishoda bitno manja. Nus pojave cijepljenja su nikakve, to mjere se jedan slučaj na milion ili na više miliona u odnosu na sve ono što se dešava sa koronom. Procijepljenost građana nije na zavidnoj razini. Organizacija cijepljenja u gradu Splitu i dalje funkcionira prema dosadašnjem dogovoru. Cijepljenje je i dalje organizirano, ovaj veliki punkt u Spaladium Areni, to je svaki radni dan od 8.30 do 15.30, znači od 9 do 3 sata popodne, bez ikakvih najava, sva cjepiva su dostupna, bilo prva doza, druga doza, treća booster doza,
Vikendon je u ljekarni Splitsko-dalmatinske županije u City centru, subota, nedjelja, poslije podne od 16 do 20 sati i svaki dan na Zavodu za javno zdravstvo u Vukovarskoj od 8 do 18 sati. Jedina napomena, u ljekarni je dostupno Pfizerovo i Johnsonovo cjepivo, a na ove druge dvije lokacije sva cjepiva su dostupna i doslovno ne treba se bez ikakvih naručivanja, bez ičega se možete, svi se mogu pojaviti i jednostavno se cijepiti. Zadnji tjedan je ipak primjetan broj ljudi koji su odlučili, povećanje broja ljudi koji su odlučili za cijepljenje, tako da smo mi zadnji tjedan kroz Paladium arenu je cijepljen uduplo više ljudi nego u prethodnim tjednima šta prije toga. Nažalost, to su i dalje malene brojke. Prioritet u zaštiti od COVID-19 su najranjivije osobe, a to su stariji od 65 godina. No što je s mlađom generacijom, s cijepljenjem djece? Definitivno starije djece da. Srednjoškolci koji imaju dosta socijalnih kontakata, koji se druže i ne samo u školi, već i van škole, definitivno da cijepljenje. Cijepljenje ove manje dječje populacije osnovaca, službeno je cijepivo registrirano za sve starije od 12 godina. Ako roditelji imaju dvojbe, onda definitivno one sa tineđere 16, 17, 18 godina definitivno cijepiti, a ovo sa 10, 11, 12 godina svakom roditelju na izbor. S druge strane, pitanje svih pitanja, što je s radom školske poliklinike na Skalicama? Mi smo se tu malo požurili bili, tako da su naručivanje za rentgenska snimanja su praktički danas bila naručena na školsku polikliniku. Međutim, tu su ipak inženjeri su zvali te ljude da ipak dođu ovdje u Kavanjinovu. U svakom slučaju, aparatura je stigla, namještaj ovih dana dolazi, edukacija se provodi tokom ovoga tjedna za inženjeri prolaze u edukaciju sa novim aparatima, tako da je to doslovno pitanje trenutka. Da li je to za 3 dana ili za 5 dana, školska poliklinika počinje definitivno raditi. Isto tako drugi kaz školske, gdje je obiteljska medicina ovih dana se preseljava natrag u svoje sređene prostore. Korona situacije nećemo se tako brzo riješiti. Bliže se hladniji dani, a jedini je cilj izbjeći korona parti. Evo, čuli smo gospodina Rađu, 3 do 4 dana. Gospodine Rađa, brojat ćemo. Dakle, obavijest koja je vrlo važna za sve koji su na Skalicama, koji pripadaju tom domu zdravlja, 3 do 4 dana još do otvaranja nakon godinu dana. Evo, svi su u niskom startu i čekaju da se otvore vrata i da tu dođu liječnici obiteljske medicine, svi oni koji zapravo rješavaju probleme relativno i starijih pučanstva tog dijela grada. Mislim da će svi biti oduševljeni kad se konačno sve vrate na svoje. A mi dalje nastavljamo s vijestima. Predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava u pratnji predsjedništva stranke bio je na radnom sastanku s predstavnicima stranke na nivou Splitsko-dalmatinske županije. Penava iskoristio priliku i prokomentirao aktualnu političku situaciju u Hrvatskoj. Penava smatra kako je za katastrofalnu demografsku sliku u Hrvatskoj s više stotina tisuća odseljenih građana mlađe dobi kriv onaj, odnosno oni, koji su na vlasti zadnjih 10 godina, a to su sadašnji premijeri i predsjednik države. Domovinski pokret jasno se opredijelio za poziciju unutar političkog spektra i ne želi biti samo stranka na desnoj margini. Ono što je naš cilj, što mi jesmo zapravo, to je ono što je tradicija i suština, ja mislim, velike većine hrvatskog naroda i hrvatskih građana. Mi smo vrlo jednostavni ljudi, ljudi okrenuti tradicionalnim vrijednostima, obitelji, suverenizmu, nacionalnoj državi. Mi nismo ljudi koji su u stanju odreći se vrijednosti Domovinskog rata. Domovinski rat za nas je i 91. godina nulta točka u stvaranju Hrvatske države. Penava je prokomentirao i mogućnost koaliranja s drugim političkim strankama i opcijama. U ovoj situaciji možda je preteška riječ, poglavito za medije, ali doista u ovoj situaciji prostituiranja gdje je svako sa svakim, gdje su porušeni sve svjetonazorski odnosi i relacije na političkoj sceni, koju na kraju krajeva manifestira i vladajuća koalicija, kako i sam aktualni premijer kaže, u koaliciji sa liberalima i manjinama, apsolutno je sve moguće i sve prihvatljivo. Mi ne želimo takav primjer, mi Hrvatskoj javnosti ćemo davati jedan drugi primjer
gdje ipak moramo uvažavati svjetonazor i težiti sa svjetonazorski bliskim strankama surađivati, ali naprosto u ovoj konstelaciji mi nećemo biti isključivi, mi ćemo uvažavati svaku dobru izjavu i dobar prijedlog od koga god on dolazio. Znači, ideja Hrvatske države i državnosti je iznad nas i sve što tome doprinosi, s koje god strane došlo, je nama prihvatljivo i dobrodošlo. Međutim, jasno i nedvosmisleno, SDSS, dakle, kao stranka, ne kao stranka srpske nacionalne manjine, u smislu da je srpska manjina neprihvatljiva, nego kao stranka koja ima veliko srpsku agendu, kojoj je Hrvatska i hrvatski narod prijetnja, koja je isključivo u funkciji destabilizacije Hrvatske države, za nas nije prihvatljiv partner niti u jednom obliku. Ponavljam, ne zato što mrzimo, ne zato što nismo za manjine, da pače, imamo jako velik broj pripadnika srpske nacionalne manjine u svojim redovima, jest da oni za SDSS nisu Srbije, su branili ovu državu, ali doista mi ne gajimo mržnju prema nikome, volimo svoje, poštujemo tuđe, ali evo, ovo je jedna crta iznad ili ispod koje ne možemo ići. Bio je to predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava u Splitu. Knin i klub sjedeće odbojke Knin 95 bili su domaćini kolegama i prijateljima iz Splita. Sve u sklopu projekta Ne zaboravimo Vukovar u organizaciji Zdravstvene škole Split. Splitsku delegaciju ugostio je na početku posjete Kninu fra Mario Lemo, koji ih je upoznao ukratko o životu Hrvata katolika na ovom dijelu Lijepe naše, o duhovnom životu crkvi Velikog Hrvatskog krsnog zaveta sagrađeno 2015. godine upoznao je radoznale splitske učenike te odbojkaše fra Mario. Nakon udjeljenog Božjeg blagoslova, splitska ekspedicija se zaputila u centar grada gdje su zajedno sa kninskim odbojkašima sjedeći odbojke odali počast zapalivši svijeće i položivši vijence podno spomenika Oluji, trajnog spomena na veličanstvenu pobjedu Hrvatske oružane sile u kolovozu 1995. godine. Centarni dio programa se odvija u športskoj dvorani gdje je na početku učenica Splitske zdravstvene škole Natali Guć krasno slovila stihove pjesme Gizdevo se vijori, hrvatski barijak. Riječi zahvale splitskim i kninskim odbojkašima je uputila glavna organizatorica i voditeljica ovog hvale vrijednog projekta. Naš projekt Ne zaboravimo Vukovar u zdravstvenoj školi u Splitu seže još od 2009. godine. Jedan mali broj nastavnika, iz godine u godinu taj se broj povećavao. Jednostavno je želio kroz svoj odgojni obrazovni rad u školi dodati jednu novu dimenziju, a to je pomoći učenicima, dakle, u razumijevanju, na prihvaćanju vrijednosti Domovinskog rata, svega onoga za što su se založili, a i dan danas se u miru zalažu naši branitelji. Kao zdravstvena škola često su naši gosti bili, to smo uzeli kao jednu glavnu točku u projektu, upravo zdravstveni djelatnici koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, kako liječnici, tako medicinske sestre, tehničari, a i sami branitelji. Dakle, naš temeljni, recimo tako, model djelovanja bio je susret s ljudima, izravnim sudionicima Domovinskog rata. Evo, sa ciljem, dakle, i uočavanja, njegovanja i usvajanja tih vrijednosti koje su sve vremenske, koje su bile nositeljice, glavne nositeljice naših branitelja kad su branili našu domovinu, a i sada kad se u miru zalažu za vrijednosti izgradnje ovoga našega društva. Što se tiče Knina, naš prvi kontakt sa članovima kluba sjedeće odbojke u Kninu bio je prije 2 godine kada smo odigrali jedan susret. Imali smo susret članova odbojkaškog kluba invalida u Splitu s ovima iz Knina i naših učenika, jer smo na neki način htjeli učenicima pokazati kako se uvijek treba boriti, dakle, unatoč svim hendikepima i preprekama koje nam život postavio, uvijek se može ići naprijed. I osobito što u tim klubovima ima i branitelja koji su stradali u Domovinskom ratu, ima i žrtava civilnih. I to je doista se pokazalo kao izvanredna jedna aktivnost u našem projektu. I već tada smo se bili dogovorili da ćemo se kao sljedeći put evo naći u Kninu. I drago nam je što jesmo u našem kraljevskom gradu Kninu, gdje osim ovog susreta odajemo počasti svim žrtvama. Baš lijepo sad uoči svih svetih, evo, i posjet gradu nam puno znači. Nazočnima se kratko obratio i predsjednik kninskih odbojkaša sjedeće odbojke, ne sakrivajući zadovoljstvo sudjelovanju u ovom projektu.
Drago mi je što su došli u velikom broju naši učenici iz srednje medicinske škole, naši dragi prijatelji iz OKI Splita i Splita. Imamo dugogodišnju suradnju, već radimo na ovim projektima dugi niz godina i drago mi je da su danas ovdje da možemo pokazati, prezentirati sljedeću odbojku u pravom svjetlu. Ovdje, evo vidite, okupilo se dosta učenika, drago mi je, neki će danas ti sjest ovdje igrati. Evo, usput bi pozvao sve prijatelje, njihove susjede koga znaju u rodbinu da dođu i priključe se u sljedeću odbojku. Riječ je dobrodošće uputio Milivoj Ilić, ravnatelj Kninske srednje strukovne škole, a onda je Dragan Maratić održao kratku prezentaciju ovog sve popularnijeg sporta. Završio je popularni kapo predavanje dočaravši bitku za ulazak Hrvatske vojske u Knin, u kojoj je sa svojom 4. gardijskom brigadom i sam sudjelovao. Uoči tjedana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, mi smo i dalje nastavili suradnju sa zdravstvenom školom u Splitu i na inicijativu profesorice Mirjane Vučica. Mi smo se danas ovdje u Kninu sastali sa klubom sljedeće odbojke Knin, znači OKI Split i OKI Knin, gdje ćemo sada, nakon što smo imali prezentaciju o sljedećoj odbojci, o Domovinskom ratu, gdje smo malo analizirali operaciju Oluja, sada ćemo zaigrati jednu prijateljsku utakmicu protiv Knina, gdje ćemo iza toga uključiti i profesore i učenike, kojih je došlo 50 učenika iz Splita i srednje zdravstvene škole. A danas je za vas poseban dan. Danas je za nas poseban dan, danas je točno 15 godina odbojkaškog kluba Invalida Split i čestitam svim bivšim, sadašnjim i budućim članovima rođendan i pozivam sve osobe s invaliditetom da se uključe u naš rad. Potom su se u revijalnom susretu sastali splitski i kninski odbojkaši te na koncu i profesori i učenici Splitske zdravstvene škole. Druženje je okončeno posjetom opevanoj Kninskoj tvrđavi gdje su se splitski gosti upoznali sa bremenitom prošlošću Hrvata na ovim prostorima. U dvorcu Vituri u Kaštel Lukšiću održano je multimedijalno putopisno predavanje Tomice Kristića pod naslovom Autostopom od Hrvatske do Novog Zelanda uz predstavljanje knjige Putovanje u međuzemlje. Tomica Kristić je svjetski putnik, putopisac i avanturist. Njegovo putovanje započelo je u Hrvatskoj, a 4 godine kasnije završilo na drugom kraju svijeta. Prešavši 40.000 km, 25 država i 3 kontinenta, putujući kopnom i većinom se koristeći autostopiranjem, Tomica je svoj put završio u Novom Zelandu. Putovanje u međuzemlje njegov je osvrt. To je bilo više od samog putovanja. To, rekao bih, hrabro čak, to je bio kao neki način života, jel da? Ono što bih rekao ljudima koji bi željeli putovati dalje, da ne bi smjeli slušati previše okolinu, zato što vas okolina nekako vuče, nekako vas ne pušta van iz te svoje sigurne luke, jel da? Tako da nekako trebala bi biti ta vjera u sebe, ta odlučnost, odlučnost je nekako najvažnija i nekako sva vrata su vam otvorena. Nisam osjećao nikad strah zato što sam vjerovao da će se nešto dobro dogoditi. Nisam, recimo sada ako vi idete sa nekim strahom na autostop, vrlo vjerojatno možda ćete privući neki taj strah. Pa sam, zapravo vjerujem u taj zakon privlačenja. I tako sam cijele te godine, cijelo to putovanje sam zapravo imao neke pozitivne misli i nekako se sve događalo samo od sebe. Podijelio je s nama i što ga je na putovanju najviše oduševilo. Pa da, evo to je kada sam došao u taj predivan Iran. Kada sam shvatio zapravo kako je to gostoprimstvo u toj državi važno. Recimo, vi ste stranac u njihovoj državi, vi ste njima dar od samoga Boga. Tako bi se ti lokalni ljudi, ti Perzijanci, tako se prema vama ponašaju. Vam otvaraju vrata, daju vam sve i svašta. Znači nešto nevjerojatno. I tog trenutka nekako sam se počeo i čak i mijenjati. Tomica je na svom putu doživljavao velike uspone i padove. Uranjao je tako u različite kulturne običaje i društvene raznolikosti. A na putovanju je upoznao i svoju sadašnju suprugu Lucy. Je, Lucy sam upoznao u Indiji. Nakon Indije mi smo se opet susreli u Kambođi,
i nakon Kambođe Vijetnamu i zapravo u Vijetnamu je to nekako sve i započelo. Način na koji smo se upoznali je sudbonosan. Nismo se upoznali ni u Vijetnamu, ni u Hrvatskoj, nego u Indiji, dok smo oboje bili na putovanju. To je jednostavno predivno. Hrvatska je jako lijepa zemlja, imate starina, predivno more, jako je zeleno i ima mnogo cvijeća, a ja jako volim cvijeće. Vrijeme je savršeno, jedino su zime jako hladne. U planu je i sljedeće putovanje, no detalje tog putovanja još uvijek nije želio otkriti. Imam dva projekta, jedan 2022. drugi 2023. To će biti jedno dugo pješačenje, par mjeseci. I nažalost ne idem još s tim u javnost, samo mogu otkriti da ću od sada putovati i pješice. Znači ono par mjeseci kroz jednu državu ili kroz više njih i to će onda snimiti dokumentarac, napisati neku knjigu i tako nešto. Putovanje u Međuzemlje trajalo je 3 godine i 9 mjeseci, a ova knjiga prvi je dio nadolazeće trilogije i opisuje prvih 15 mjeseci Tomičinog puta. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima, Dom zdravlja za 3 do 4 dana, a mi već sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas promjenjivo oblačno, a kiša još može biti mjestimice unutrašnjosti. Na večeri osobito sljedeće noći ponovno povremeno kiša. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 19, Kaštela 19, Metković 21, Makarska 21, Omiš 20, Hvar 20, Supetar 21, Vis 22, Trogir 19, Sinj 17, Vrgorac 18, Zagreb 11 stupnjeva. Sutra u većem dijelu zemlje prije podne djelomice sunčano i uglavnom suho. Lokalno će biti obilne oborine, osobito u Dalmaciji i unutrašnjosti Dalmacije. Prognoza za sljedeća 3 dana. Umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Oborine će biti mjestimice obilnije, osobito u prvom dijelu četvrtka, ponajprije u Dalmaciji te u unutrašnjosti Dalmacije. Očekivane temperature u srijedu jutarnja 15, dnevna 18, u četvrtak jutarnja 14, dnevna 20, a u petak jutarnja 15, dok će dnevna biti 20 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. U petak će kiša biti češća na istoku i jugu, dok se u subotu u unutrašnjosti te na većem dijelu Jadrana očekuje uglavnom suho, od petka malo hladnije. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Visokom pobjedom nad azerbejdžanskim Leom od 5-0, omiški Olmisum se plasirao među 16 najboljih momčadi koje ove godine igraju završnicu elitnog natjecanja. Oduševljenje ovim rezultatom, koji je bio itekako realan, nisu skrivali igrači, trener, a ni domaća publika. Momčad Olmisuma slavila je i u trećem susretu glavne runde Lige prvaka u futsalu. Nakon srpskog Fona i austrijskog Dijamanta, svladali su Omišani predstavnika Azerbejdžana Leo, te su se plasirali u elitnu rundu među 16 najboljih momčadi koje ove godine igraju završnicu Lige prvaka. Osjećaj je izvanredan, znali smo da neće biti laka utakmica, na kraju 6-0, možda nije realno, ali mislim da smo igrom to zaslužili i zasluženo smo među 16 u Europi, to nam je bio primarni cilj. Ja bih prvo zahvalio publici, znači stvarno sva 3 dana u ovako velikom broju, nema šta drugo nego im zahvaliti. Evo, nadam se da su im se odužili našom igrom, ovo je velikim dijelom i njihov rezultat. Nakon toga čestitke momcima i stožeru, stvarno eto, sve smo odradili
kako smo se dogovorili, bilo je dosta teška utakmica. Armenci su došli kao outsideri, međutim oni kao narod, ako imaju ikakve šanse, oni će se bacati na glavu, što se kaže, i to su danas i radili. Prvo poluvrijeme nismo mogli nikako odvojiti se, međutim, eto, drugo poluvrijeme sad ispada rutinski, kažem, eto, niko sretniji od mene. Idemo se spremati za Europu dalje, za elitnu rundu i, kažem, predstavljati naš futsal kako treba. Pred Omišanima su sada obaveze u domaćem prvenstvu. U subotu im u goste stiže Universitas. Na prvenstvu Hrvatske slobodnim stilom za juniore i starije dječake, koje je održano u zagrebačkoj dvorani Peščenica, nastupilo je više od 100 Hrvaća iz 20 klubova, među njima i troje članova Hrvatskog kluba iz Splita. Naslov prvaka Hrvatske osvojio je Marko Ančić u juniorima u kategoriji do 74 kg. Brončanu medalju do 100 kg u kategoriji starih dječaka osvojio je Roko Dvornik, dok je Franko Perković s jednom pobjedom i tri poraza ostao bez medalje. Marko Ančić je ovo drugo državno prvenstvo u dva tjedna i druga medalja, jer je i prošli tjedan u uzrastu seniora sa svojih jedva navršenih 18 godina osvojio brončanu medalju. Na istom prvenstvu Krešo Škugor i Mario Brzica su osvojili seniorske srebrne medalje za klub iz Splita i započeli sjajnu sezonu splitskog kluba u hrvanju slobodnim stilom. Vaterpolisti Jadrana rezultatom 12-8 pobijedili su Solaris u sklopu četvrtog kola domaćeg prvenstva. Na zahtjevnom gostovanju u Šibeniku Jadran je stigao do četvrte prvenstvene pobjede u isto toliko kola. Solaris je već u najavama slovio kao mogući crni konj za Jadranaše, jer je u dosadašnjem tijeku sezone momčad Solarisa pokazala da znaju igrati, da imaju potentnu momčad, što se i pokazalo i ovog puta. Ipak, razlika u klasi je prevelika i Jadranaši su bez većih rezultatskih problema odradili posao za 100%-tni učinak nakon četiri kola. Najefikasniji u redovima splitske momčadi bio je Rus Konstantin Harkov s 4 pogotka, Jerko Marinić Kragić 3 puta zatresao protivničku mrežu, 2 gola zabio je Šetka, a po jedan Čagalj, Bukić i Dužević. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!